Zahvaljujem si Marija, lijep pozdrav svim slušateljima Hrvatskog katoličkog radija. Moje ime je fra Stjepan Brčina, vi ste još u jednoj emisiji Duhovno duhovite večeri. Moj gost je večeras autor, kantautor, učitelj, pisac, glazbenik, profesor, šta sve ne, Dalibor Prohaska. Dalibore, hvala nisi Marija i dobrodošao u našu emisiju. Uvijek je i evo reći još bolje vas našao, iako je to stvarno otrcano kad sam se vozio, mislio sam ako mi kažeš dobrodošao, neću reći još bolje vas našao, ali evo, šta drugo da kažem, ne znam. Nemam ideje, osim još bolje vas našao. Jesam dobro izgovorio prezime. Da, Prohaska. Evo, super. Evo, poziv smo uputili Daliboru upravo da večeras bude sa nama zbog toga što ima zanimljivu priču svoju životnu. Svakako Dalibor je doživio si kliničku smrt koja ti je zapravo promijenila možda život, smjer i tvoje razmišljanje i pogled što na život, što na Boga. Pa evo, ne bi te želio prekidati, vjerujem da je naše slušate zanima što se to dogodilo kada si bio mlad. Ja mislim da je to negdje bilo sa 18 godina, jel? Pa je, kad smo kod zanimljive priče, samo prezime zanimljivo, ne moramo dalje. To je već dovoljno da ti si jedan od ne znam koliko koji je od prve izgovorio točno. Ili je Prockacka, sa šibenskih festivala, ovo je Prockacka, ili, da, ovo je bilo stvarno točno. A još ako smijem nešto dodati prije kliničke smrti, da me... Opterećivalo me to duhovno, duhovita večer, znači ja se nisam, gdje da se ja sad tu nađem, možda jesam, možda nisam, ali onda kad si mi rekao da će biti video live stream, onda sam dobro duhoviti dio sam pokrio, ono, vidjet ću se facom. Da, što se kliničke smrti tiče, precizno si rekao da je možda promijenila moj život, ja to ne znam, međutim, ljudi koji me znaju kažu da je, da sam se promijenio. Ono što sam ja osjećao nakon toga, da bi znao da li od toga, morao bi se vratiti u prošlost i ne doživjeti kliničku smrt, a to je nemoguće. Dakle, vjerujem da je. Jer kad sam sreo ljude sa sličnim iskustvima, svi imaju takve posljedice. Znači, nema logike da nije. Da, imao sam 18 godina i dogodilo se na banalan način. Bojler je, imali smo mali bojler, mala kupaona. Mali bojler, onaj stalinski u obliku valjka i puštaju plin. I ja to nisam znao, naravno, zatvorena vrata, zatvoren prozorčić malih dimenzija i zadnje čega se sjećam, da sam, znači zadnjom sviješću, ono što sam bio pribran, otvorio taj prozor. Da to nisam napravio, prijatelj Domagoj ne bi mogao doći, s kojim sam se bio prethodno dogovorio da dođe po mene, da idemo u grad. Ne bi mogao ući unutra, a kak je ušao kroz taj mali prozor, to ne znamo ni danas, on kao mačka. I znači to je kondenzacija i toga što je krećeno, bilo što je puštao plin i pao dolje i iz njihove perspektive, oni su zvali hitnu, prijatelj me spasio i deda pokojni, kad su shvatili da je čudno, hitna je došla, 2 minute, nije bilo pulsa, znači klinički mrtav, da. A iz moje perspektive, ja nisam imao prekid svjesnosti svog postojanja. To je. Nisam došao toliko daleko da vidim gradovi, tunele i to što ljudi to ne, ali sam bio svjestan da postojim i da idem negdje gore i to velikom brzinom. To sam već pričao, možda je paralela, zvuči glupo, ali istinita, kao da te nešto usisava i letiš ogromnom brzinom prema gore. Povratka se ne sjećam, kako sam se vratio, sjećam se samo da sam se probudio i da mi je prijatelj rekao da sam se tresao ono kao na struju spojen i viko, Bože, živ sam, Bože, živ sam. A ono čeg se sjećam, pri tom putovanju je, nisu lijepa sjećanja. Ne u smislu da nisu strah, nego strah. Strah. Poslije sam puno sa župnikom pričao, po nauku katoličke crkve, jel postoji pojedinačni i opći sud. Znači ovo je definitivno osjećaj da idem na pojedinačni sud. Sjedanje i čekanje ispita puta milion. Znači svjesnost, iako sam ja mlad bio, svjesnost stvari koje sam napravio krivo. Svjesnost stvari i osjećaj da će to sad znat svi. A to je u meni, sjećam se tog straha, osjećaj, putujem prema gore i taj strah, ne, nisam spreman, ne želim, ne bih htio tako doći. Evo, to je taj osjećaj.
to je taj osjećaj s kojim bi opisao iskustvo kliničke smrti. I Bog se tu smilao i dao mi drugu šansu. A da li bi ja danas isto to osjećao? Ne znam da li sam išta bolje, ja se nadam da jesam. Hoću reći, nije to ni da sam ja sad, ja sam još bio dijete, nego stvarno čovjek osjeća, koliko god ja dan prije tog iskustva, sigurno da me neko pitao kako si, pa rekao bi pa okej, okay, pa nisam, ono, trudim se biti najbolji što mogu, ali osjećaj da ću se susrest, ne, u stvari predosjećaj da idem pred nešto što je, što me vidi potpuno kakav jesam, strah, da, jer ja, to jesam nije sličan, onaj ja kojeg sam dan prije mislio da jesam. Slično sam prošao, pa razumijem. Da. Zato možemo razumjeti kad ljudi uvijek neprestano govorim, umiru i kažu imaju straha, cijeli život su vjerovali u Boga. Pa onda je zanimljivo, upravo onda dođe na ispit, jel, ta naša vjera i ono s čega se bojimo susret s našom istinom, da. Da. Reci mi, nakon toga poslije, dok to sad pričamo svoje osobno iskustvo, znam da sam bio Bogu jako, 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 jako zahvalan da mogu ponovo početi. Jesi li osjećao poslije taj osjećaj da si prezadovoljan i zahvalan Bogu da ti je dao novu prigodu, da neke stvari možda možeš popraviti? Ja osobno sam recimo tada doživio da sam vidio sve neke svoje slabosti i grijehe i da živa istina kad kažu da ti prođe ko film pred očima sve tvoje. Da, to da. I onda čovjek je poslije zahvalan kad imaš prigodu ponovo popraviti to. Da, čovjek bi volio kad sljedeći put se to dogodi da taj film koji ti prolazi pred očima bude lijep. Da. Da bude, da, da. Ne u prvo vrijeme. U prvo vrijeme, nakon što sam se oporavio, sam shvatio da to se stvarno zvuči glupo i kad sam pričao o tome, onda ispada kao šesto čulo, ali to zvuči prealternativno, to nije moja definicija, nego pojačana intuicija i opet taj osjećaj, ali za druge ljude, taj osjećaj prisutnosti, kao što bi moj prijatelj rekao, dar prepoznavanja duhova, ali mm-hmm. nije to prepoznanje, to je osjećanje, toliko intenzivna osjećanja, da ja mjesecima nisam izlazio s kuće, znači ja bi izašao na par minuta među ljude i bilo mi je nepodnošljivo. Jednostavno, bilo mi je nepodnošljivo, kao da sve ulazi u mene, ne mogu se, za čas sam pun, nestane više. Nestane dojmova, nestane osjećaj, mora sam pobjeći. E, onda me moj prijatelj Silvio spasio kad je vidio ovaj ne bude nikad više izašao iz kuće i na silu, pošto je on bio jači od mene fizički, sad to više ne bi mogao. Izvukao me i sjećam se te scene, idemo, šećemo gradom, ono, noć pada i dolazi grupica ljudi, ide iz suprotnog smjera i ja pobjegnem ono iza zgrade i on kućeš i vrati me nazad. Bilo mi je stvarno teško funkcionirati među ljudima. To je trajalo dosta dugo. Dakle, da bi bolje slušatelje razumio, da kad nisi se nikoga plašio fizički kao osobe, ne, nego jednostavno što si dobio tu pojačanu intuiciju i da si osjećao zapravo osjećaj kako se osjećaju drugi, što je zaista, više puta sam to čuo kod ljudi, da to doživljavaju i da to nije lako se nositi onda s tim kad te obaspu takvi osjećaj, pogotovo ako su neki negativni drugih ljudi. Apsolutno. Ajmo reći, znači pitanje bi bilo logično, ako si već osjetljiviji na sve i ako ti je intuicija jača, pa zašto onda rezultat toga nije da uživaš u cvijeću i u leptirima i u suncu? Zašto mrak? Zašto strah? Ali odgovor je logičan, znači, baš mi je danas to palo na pamet, odgovor je logičan. Evo, to je ljudska psihologija, to su mediji, na primjer. Slika nesreće i slika drveta jabuka. Svi gledaju, znači vuče samo po sebi, taj mrak te vuče mm-hmm. da ga gleda, ne možeš mu odoljeti. Ja bih htio, ja sam osjećao i lijepe stvari, ali ove koje su, ajmo, ne mogu reći ružnje, nego koje nisu toliko lijepe, pošto te plaše, vuku te da gledaš u njih. I to, u stvari su moje godine navikavanja na to, moje godine rješavanja tog problema bilo da se naviknem, da to je jednostavno tako, da ne gledam, da, dobro, mogu odmah skočiti na kraj priče. Da bi nakon svega razriješio, evo, s ovim albumom koji dočarava moje
amplitude unutarnje, gdje bi ja da sam slikar, to sam si zamišljao da sam barem slikar, pa da mogu, ja u malom čamčiću, kao ljuska od oraha na Atlantskom oceanu, i bijesni bura i valovi me bacio. Evo taj osjećaj. Mm-hmm. Taj osjećaj, da bi onda shvatio da je to u stvari život svima nama, bez obzira koliko to intenzivno bilo, i da je rješenje da ne gledam u to. Rješenje je da ne gledam u to kao ni Petar. Znači da gledam u onog ko gospodari tim svim. Da, Petar je i počeo tonuti kad je pomaknuo pogled s Isusa. Tako, kad je pogledao u strah i sve ostalo. Nažalost, evo, i mnogi ljudi danas više pričaju o svojim strahovima, o đavlu, o Sotoni, nego o Bogu koji je iznad svega. I onda nekad i ako svećeni budem žalostan i tužan, jer ne možeš takvim ljudima pomoći kad su oni fokus stavili na strah ili na Sotonu. Dakle, ja se nekad šalim da nema ljudi koji đavla videju pa šteti. Da. Rekao sam ti na početku emisije da me hvata neki humor, ne znam šta. Dobro, nije. Humor ako je prošao rok trajanja pa šteti. Ako je duhovno duhovite večer, onda smijem ispričat. Znaš, kaže onaj vic, kaže kad je zaustavio policajac svećenika i on ima zamotanu glavu i sad pita on njega, znaš, kud je krenio, šta je, sad gleda njegovu zamotanu glavu i pita šta vam je to bilo, a bila su dvojica policajaca, jedan razgovara sa svećenikom, kaže udario sam se glavom od bojler i dobro, ajde, sretno, doviđenja, doviđenja, i okrene se ovaj policajac drugom kolegi, kaže, pa dobro, jel ti znaš šta je bojler? Ne znam ja, kaže, ja ti ne idem u crku. Dalibor, kad smo kod bojlera, sad smo zaokružili tu priču. Da. Dalibor, tebi je upravo pomoglo dosta da iziđeš iz te situacije, kao što si rekao, te intuicije, tih osjećaja s ljudima i te zatvorenosti, upravo pisanje, glazba. Prijatelji. Prijatelji, naravno. Da, druženja, molitva, misa. Da, koja imaš neku osobnu molitvu ili na koji način moliš, evo? Pa molim krunicu, molim, osobne molitve imam, baš ove, kao što je ova strelovita bila koju smo, ne mogu reći da imam neku koju stalno ponavljam, to ne. Ali stalno ponavljam ista kajanja za iste stvari, to ti je poznato. Da, da. I stalno ponavljam iste stvari za koje sam zahvalan i stalno nastojim istom, ali ne istim riječima, to ne. Je li smatraš da iz sve te situacije koje si prošao, da si svakako i obogaćen? Da možda da te stvari neke nisi prošao, i kliničku smrt i sve te osjećaje drugih ljudi, možda bi teže razumio danas ljude, ili možda bi teže sve to pretočio, evo, u snimljene i pisane stvari? Pa, prvo sam naravno mislio da to prokletstvo. Prvo sam mislio, ja to nemam, šta će meni to? Zašto je, pa mislim, nema smisla, svi su rasterećeni, samo sam ja opterećen, ograničen, mislim, teško mi je, a ono dijete. E onda malo po malo rasteš, lišavaš se straha, pa mislim kako raste vjera, lišavaš se straha i obrnuto. A oslobađanje tog naboja, ja nisam našao bolje način, pa znao bi ono, zatvorenu sobu, sviram danima sviram, ne samo da sad ja vježbam i ljestvice, nego sviram i ispoljavam. E onda sam se počeo snimati, to je tako išlo. E onda sam počeo zapisivati misli koje mi intuitivno padaju na pamet. Evo danas mi je pala jedna misao, imao sam plan da nemam više planova, ali i taj se izjelovio. Recimo, provodim se i padaju mi misli, ova knjiga zapis je 90% tih zapisa, stvari koje mi padaju na pamet, ali to se u prvi mak nije događalo. E, onda kad sam shvatio da imam neki talent, onda sam razmišljao, pa čekaj malo, onda sam se skoro pokvario. Onda sam razmišljao, pa dobro, zašto ne bi ja od tog talenta onda neke koristi imao. E, onda, prvi album sam izdao 2003. i tu nije bilo nikakvih kompromisa. Pjesma je bila kako sam htio i to je polučilo uspjeh, prva na nacionalnoj top. Ja nisam znao šta se događa. Ali kad sam vidio da je tu nešto moguće, onda sam malo počeo kalkulirati. Možda da ubacim ovo, možda, pa su ljudi, pa možda malo brže, pa nemoj tako. Ali ja, motiv rađenja mojih pjesama je da terapijski.
kao što je bilo to sviranje. Znači, nije, mene nije opterećivalo, nije komercijalna, joj, možda je spora, možda je pretamna, možda... Da bi, kako se taj neki mali uspjeh dogodio, meni u glavu ušla ta kalkulacija, moguće, gle, znači, mogu bi ja, ako dodam žlicu Vegete, i ako do... Nisam daleko otišao u tome, ali dovoljno daleko da se u sve to razočaram i da kažem sa sebi, ne, neću više ništa. To je zadnjih 9 godina. Zadnjih 9 godina ponovo rastavljanja i sastavljanja. Da bi na kraju shvatio da je to sve što se dogodilo. Sve od početka s kliničkom smrti do te moje promjene, do intenzivnosti tog jednog duhovnog svijeta i emocionalnog kroz koje sam ja prošao, da je to blagoslov, ali pod uvjetom da se daješ i da ništa ne očekuješ za uzvrat. Da ništa ne očekuješ, znači ne smije biti očekivanja. I ja sam onda rekao, dobro, napravit ću beskompromisno. Moj motiv pisanja knjige i rađenja albuma je bio zato što to moram. Ja sam osjećao da moram. Ja bi isto radije gledao, ono, igrao malo košarku, ali morao sam, sjedio sam satima, danima, godinama dok nisam završio. Sa ovog albuma Memento Mori, koja ti je najdraža pjesma? Najdraža pjesma mi je ona koja nikom neće biti, a to je pjesma Mi se kvarimo. Ta je pjesma ovaj, iznad mojih mogućnosti jednostavno. Nastala je, snimao sam je dosta dugo i sve što oko nje se događalo slučajno. Dok su ove ostale, ajmo reći, pod mojom kontrolom bilo, jer sam većinu radio ja, svirao sam instrumente, jer sam htio sam. Na prethodnim albumima sam ja radio sa stvarno najboljim muzičarima hrvatskim i producirao ih Ivan Popeskić, vrhunski producent, a ovdje sam odlučio da to je, da mora biti sve pod mojom kontrolom i da radim onda kad se meni radi, kad ja to mogu. I to je trajalo, evo, 9 godina je trajalo od pretposljednjeg do ovog albuma. Nađem nešto što bi zaokružilo sve to o čemu smo pričali. Evo, može, pa može. Bi dvije kratke pjesme. Može. Kaže jedna, čovjek mora izgubiti puno da bi se smirio i mora umirati iznova da bi živio. Eto, to je jedna kratka misao, ali ova mi je posebno draga i ova zaokružuje sve. Nakon tumaranja i lutanja i nakon potrage za smislom, najsmisleniji sam dok lećem pred Kristom. Evo, tu sam našao izlaz, zato sam i došao večeras. Mm-hmm. Zato se album zove Memento Mori, što me svi pitaju, pa zašto Memento Mori? Pa to zvuči depresivno, to zvuči... Ne, upravo suprotno. Znači, ako sam bio u situaciji da sam umro jednom, barem bio na putu da umrem. Memento Mori, sjeti se smrti, inače da pojasnim starokršćanski pozdrav, koji su ovi u Rimu koristili triumfatore, da ima čovjeka pored sebe kad bi pobjedio ogromnu vojsku koja bi imala žrtava više od 5000, koji bi mu šaptio dok se vozi Rimom, Memento Mori, da se sjeti da je smrtan, da se ne uzoholi. I upravo to je pouka svega što sam do sad shvatio. Šta god da se događa, ne maknut pogled s Boga. Znači, ni loše, ali ni dobro. Jednako je teško. Ja mislim da je jednako teško kad ti je loše ne maknut pogled s Boga i kad ti je dobro ne maknut pogled s Boga. Baš zato je Memento Mori, sjeti se da je on finale svega. Šta god da se sad događa. Kaže da nismo pravi kršćani ako se barem jedan puta na dan ne sjetimo da ćemo umrijeti. Jer nas nekako ta misa uvijek drži budne, odgovorne i tako pripravne. Nažalost, danas svi jako izbjegavamo i ova kultura u kojoj se ne priča o smrti. Dakle, danas imamo situacije kada idete na sprovode, evo, nećete vidjeti na sprovodima djecu, mlade, dobro, mlade još i nekako, ali djecu, svi kao štitimo djecu da ne vide, kao da mi ljudi ne umiremo, kao da ih ne pripremamo, ne suočavamo sa istinom. Tako da smo nekako skloni da u današnjoj kulturi ne govoriti o smrti, zato vjerujem ovo što govoriš, zašto su ti komentirali naslov albuma, da. Ali mi nju ne možemo izbjeći, mi joj idemo u susret, e sad pitanje kad će, koji, na koji način. Evo, mi nazvajte smo imali milost da smo dobili da. Žuti kartu. Žuti, baš da. Da smo ponovo vraćeni u utakmicu, pa ćemo vidjeti. Da, uglavnom da dođemo što spremni. Tako je. Imaš li možda ovako neku, neću reći savjet, glupo reći savjet, nismo nikakvi stručnjaci, nego preporuku iz iskustva ljudima, kako se uopće spremat za susjed sa Kristom? Dakle, ja neprestano ljudima govorim da život vječni ili pakao počinje ovdje na zemlji i da ga mnogi već sada žive, da svako od nas zna šta živi zapravo. Možda neko tvoje iskustvo što bi preporučio
pogotovo na našoj populaciji muškoj, koja nekako, svi mislimo da se trebamo popraviti tek kad dođemo 70. 80. ali obodvojica znamo iz iskustva, ove minute, trenutke više nikad ne možemo vratiti. Pa kako smo ih sad proživjeli, tako će ući u vječnost. Jučer sam ja tražio za savjet, kad sam prijavio što sam u emisiju išao, pa sam se snašao sa svoja dva, mogu reći, brata, Martinom i Krešom, kažem ja njima, pa dobro, šta da ja svjedočim, čovjek? Mislim, ja sam običan, ali u veličanstvenom smislu, ono do čeg sam došao, znači u svijetu u kojem je kultura da se prikazuješ u najboljem svijetu, gdje realan svijet postaje virtualan, u najboljem, photoshopiran, najljepši, najbolji, oslobađajući da misle da svoje, pa ja sam samo mali, bjedni, jadni čovjek, ništa. Ja sam niko i ništa. Ja kažem, Krešo kaže, odlično, to je dobar početak, svjedočanstva. Pozdravljam Krešo, on sluša slično. Niko sam i ništa, i ne, to nije ništa poražavajuće, to je poražavajuće, dok ne dodaš finale bez Krista. Da. S Kristom, sve to prestaje, sve dobiva smisao. To je priznat sebi da si mali, jadan, niko, ništa, beznačajan, ma ne da cijeli, da si Aleksandar Veliki. Opet, šta, dođe kraj, opet nema neku vrijednost, ima dok traje, možeš raditi šta hoćeš, ali ne koliko hoćeš, međutim, taj zalog u odnos s Bogom, pitaš savjet, ma najbitnije po meni biti iskren, brutalno iskren. Ali brutalno iskren, ne prema drugima, prema toliko nego ne, sebi. Ma ne, lako prema drugima, to je lako, nego prema sebi. Prema sebi, ali od ono najfinijih osjećaja, zašto sam ovo osjetio, kad me ovaj pogled osjetio sam, zašto sam to osjetio, zašto se ja vrijeđam, zašto sam to napravio, zašto nisam mogao ostati smiran. Iskreno, zašto to ne, zato što sam očekivanja, želje, te barijere, to nas razvoja, naši planovi, stara uzrečica. Je Filip stalno ponavljao, mi planiramo, Bog se smije, to je to. Znači... Ali, evo, na putu ove duhovne borbe, naravno da postoji neprijatelj. Kako se nosiš s tim? Joj, neprijatelj. Pa neprijatelj je zabilježen opet u onom albumu. Znači, to u tom bogatstvu tog duhovnog, kad sam prvu pjesmu sličnu takvu napravio, došao prijatelj kod mene jedan, i sad sjedemo i kažem, daj da ti pustim demo. Ja mu pustio prvih 5 sekundi, on kaže, gasi, to nije s ovog svijeta, mene strah. Znači, Ponekad mislim da su te pjesme dijelom iz tog nekog međuprostora gdje sam ja bio između neba i zemlje. Kako se nosim s tim napastovanjima u duhovnom svijetu, nažalost, ili na sreću, mislim, to je Boži plan, ne, nije moje da sudim da li nažalost ili na sreću, je logično što čovjek želi biti bolji, da su napastovanja jasnije, znači da su to... Tu ja kažem da je zanimljivo da mi imamo veliki broj katolika koji nemaju nikakve kušnje napasti. E onda ja kažem, trebate se zapitati zašto nemate. Kušnje napaste nemaju ljudi koji ne napreduju duhovno, koji su stagnirali ili su već u njegovim rukama. Dakle, jer đavo ne napasti one koji su već njegovi. Dakle, absolut. Slušatelji, ako nemate napasti... Da, javite se na broj za pomoć. Javite se na broj 099-496-099-888, ovo se uključujemo ponovo emisiju, ako imamo nekoga da, to je tako na svakom nazvat. Principu života vidljivo, znači čovjek odluči prestat ću pušiti. Ili neću jest na večer. Ne može biti ništa slađe nego da jedeš na večer. Ajde, drugo ćemo temi, nećemo jelu. Da, dobro, ajde. Baš mislim kako će. Ali način na koji napast funkcionira, odlučio sam danas neću, prestat ću pušiti. Danas ću željeti cigaretu više od svega. To je posljedica svega. Znači, koliko sam ja puta rekao da neću jest tjesteninu i ostalo, kad vidim pitu, nisam, mogu se suzdržati. Tako da svojim odlukama ništa. Dobri Isuse, ti koji si put, istina i život, dolazimo i večeras pred tebe. Gospodine, ti si svjetlo svijeta. Ti si onaj koji je došao da rasprši tamu grijeha, tamu misli, tamu osjećaja. Gospodine, večeras želimo to tvoje svjetlo, svjetlo istine, svjetlo ljubavi. Ti znaš, Isuse, da su mnogi upravo u tami grijeha i slabosti, zato što su u tami grijeha. Molimo te, dobri Bože, ti koji si nam obećao milost i snagu Duha Svetoga, ti koji si rekao, Gospodine,
gdje je dvoje ili troje sabrano u tvoje ime da si sa nama. Vjerujemo večeras, Isuse, da smo se mnogi okupili u ovoj molitvi oko tebe. Izli, Isuse, na nas milost i dar Duha Svetoga, Duha vjere prije svega. Gospodine, toliko smo slabi, toliko nas, Isuse, naše bolesti, iskušenja, napasti, sotona, grijeh, toliko nas, Gospodine, odvlači od tebe. Ja te molim, Isuse, večeras za sve one koji su klonuli, za sve one, Isuse, koji su uplašeni, koji ne vide izlaz. Molim te, Isuse, večeras snagom Duha Svetoga i svojom svetom riječju utiša, Isuse, svaku oluju, oluju ovim našim obiteljima, u svima koji su nas slušaju večeras, u svim obiteljima i srcima, Isuse, koja te iskreno traže. Dragi brate, draga sestro, ne boj se. Ne boj se, ja sam s tobom, govori Isus u Svetome pismu. Ne boj se, jer si dragocin, vrijedan si. Stoga za tebe dajem sve. To su riječi Boga našega. Boga koji ljubi svoju djecu, koji nikada ih ne ostavlja, koji je uvijek blizu. Možda prolaziš takav osjećaj da si sam, da si napušten, da te niko ne razumije. Razmisli večeras o onim trenucima tvoga teškoga života ili ovoga što prolaziš sada. Ko te više razumije osim Isusa? Isusa koji s tobom nosi križ. Jer upravo je on u Getsemanskom vrtu bio sam. Upravo je se on krvavim znojem znojio. Ali nas je tamo nešto poučio. Poučio nas je kako moliti i ustrajati u kušnjama, u napasti. Svi znamo kada su došli vojnici da Isus jedini bio bez straha. Zato je nam Isus i potiče i govori: bdite i molite da ne padnete u napast, jer tijelo je slabo, ali duh je jak. Duh je onaj koji ćemo na kraju svoga života predati Bogu. Zato molitvom osnažimo naš duh, naše srce. Neka milost Duha Svetoga zahvati naše duše. Ako smo duhovno jaki, ako molimo, Gospodin će nam dati milost i snagu da prođemo neokrznuti u ovome svijetu. Zato večeras odluči još više moliti, još više oživiti svoju dušu. Kako kaže Sveto pismo, mi treba da se umanjujemo, a on treba da raste u nama. Razmisli večeras što je ono čega smo puni, što je ono što stavljamo ispred Boga, zbog čega Bog ne može rasti u nama. Možda su to strahovi, bolest, karijera, možda navezanost na osobe, na materijalno. Što je to što zaklanja pogled na Isusa? A još bolje razmisli večeras zbog čega nemaš potrebu prepustiti svoj život Isusu. Što je ono što ti daje lažnu nadu i sigurnost da će sve biti dobro? Razmisli večeras u što polažeš svoju sigurnost. Sjeti se samo one prispodobe u Svetome pismu gdje Isus kaže za onoga koji gradi kuću, kuću na pijesku. Dolaze voda, valovi,
i ta se kuća uruši. Razmisli večeras na čemu gradiš svoj život. Razmisli što je temelj tvoje obitelji, tvog braka. Razmisli valovi koji udaraju, mogu li porušiti tvoj odnos s Bogom. Zato se preispitaj večeras u duhu i poniznosti i reci: Bože, ja te trebam. Trebam tvoju snagu i milost da ispravno gradim svoj život, svoje odnose s drugima. Jer kada se temeljimo, Isuse, u tebi i s tobom, sve će biti u redu. Večeras posebno molimo za one koji su postavili temelj svoga života na pogrešnim stvarima, čiji se životi sada urušavaju, čiji se odnosi, brakovi urušavaju, prijateljstva, zato što nikada nisu ni građena s Bogom. Gospodine, posebno te molim za umiruće duše, one koje će tek shvatiti kod tog trenutka da su svoj život gradili na krivom mjestu, s krivim ljudima. Ti, Gospodine, žeđaš za svima nama. Žeđaš, Gospodine, za našom ljubavlju. Molimo te, Isuse, daj nam milost da pripadamo tebi. Dragi brate, draga sestro, večeras reci u svome srcu, u svojim mislima: Isuse, ja trebam te. Isuse, ja se uzdam u tebe. Isuse, ja ti prepuštam svoj život i sve što jesam. Dođi, Duše Sveti, izli na sve nas duh mira, onaj duboki mir, Isuse, koji dolazi od tebe. Dođi, Duše radosti, ispuni srca onih tužnih. Dođi, Duše vjere, ojačaj naše sumnje. Oslobodi nas, Gospodine, svih sumnji i strahova. Dođi, Duše pouzdanja, Duše poniznosti, Duše molitve. Neka vas Kristova krv zaštiti, neka zagovor njegove majke prati sve vas, sve naše slušatelje, sve naše djelatnike, sve one koji su se preporučili u naše molitve. Dođi, Duše Sveti. Neka, Gospodine, tvoja ljubav učini da sve procvjeta. Hvala ti, Gospodine, na tvojoj prisutnosti. Hvala ti što si neizmjerno dobar i ulaziš u ljudska srca, koji se, Gospodine, javljaš svakoj duši koja te traži, koja iskreno zavapi. Hvala ti, Isuse. Blagoslovi ih, Isuse, i čuvaj. Neka rijeka žive vode, Gospodine, iz tvoga probodenoga srca siđe na sve nas. Neka utaži našu žeđ, Isuse. Neka nas milost Duha Svetoga okrijepi, osnaži. Amen.